Dragi Kastavce, prošla je još jedna lijepa godina u našem lijepom gradu. Godina puna inspiracije i umjetnosti. Nova glazbena saznanja i otkrića. Vavek je najlepše sos doma. Godina zdravlja i dobre vibre, godina povratka planeti Majci Zemlji. Godinu plesa i živog ritma. Može! Nove poslovne pobjede i uspjesi naših građana. I naravno, timski rad. Godina pobjeda i uspjeha. Za kantan. Veselo i ovo leto s Klapun Kastav. Usprkos svemu, Kastav i kultura vole se i ove godine. Godina puna sjajne hrane i delicija. A kave? A naravno i kave. I naravno naše najbolje kastavsko vino Bilica. Uzdravlje. I ovo leto, kot i Vavek, čuvali su se naše užanci, a napose naše ča. Vrata crkve uvijek su otvorena za vas. Osjeti pozitivu svaki dan uz Radio Kastav. Još puno ovako lijepih i mirnih dana u našem omiljenom gradu Kastav. Pazimo na sigurnost građana grada Kastva. Drage Kastavke, dragi Kastavci, sretan vam rođendan našeg grada. Svečanom sjednicom gradskog vijeća obilježen je dan grada Kastva. U gradskoj loži okupili su se uz gradske vijećnike, predstavnici Primorsko-goranske županije i susjednih općina i gradova, radi mjera sigurnosti u nešto manjem broju nego inače. Prilika je bila čuti što se u gradu Kastvo od planiranog realiziralo i što očekuje. Jedno se nije moglo izbjeći u obraćanjima, situacija s koronom. Najnovija događanja sa koronavirusom pokazala su nam kako krhka mogu biti naša nastojanja i kako nestalni mogu biti naši najtvrđi planovi. No, čovjeku je da se nada i da planira, te da nastoji planirano ostvariti. Najvažnije su one pozitivne lekcije. Vidjeli smo da se ipak na kraju moramo osloniti jedni na druge, na obitelj, na susjede. Jer prvo je Europa zatvorila granice i pustila da se same države ne brinu o sebi. Nakon toga nas je i država zbog sigurnosti zatvorila u lokalne granice. Dokaz je to da se moramo vratiti prvotnim razmišljanjima, osloniti na svoje resurse, decentralizirati, da je lokalna priča najvažnija i mora se omogućiti gradovima da osiguraju građanima sve ono što je potrebno za njihov život. Gradovi moraju biti nositelji razvoja.
Kastavci su pandemiju odradili u zajedništvu, kako su to činili u svim teškim situacijama svoje povijesti. Ponosan sam na svakog građanina, na naše najmlađe koji su preko noći ostali bez vrtića, na naše školarce koji su se digitalizirali, na studente, na radnike, na naše umirovljenike. Nadam se da smo sad vidjeli koliko nam je malo potrebno, a koliko nam je još manje bilo potrebno za zadovoljne trenutke. Potrebna je i ambicija, i kritika, i nezadovoljstvo da bi napredovali dalje, da bi se razvijali. Ali nekad treba stati sa strane i vidjeti koliko imamo. Ako uspijemo zajedno umanjiti materijalne potrebe i vratimo se onom socijalno-društvenom zadovoljstvu koje nas je veselilo u tim trenucima, onda iz ove krize izlazimo kao pobjednici. Ponosan sam na naš stožer civilne zaštite na čelu s načelnikom Dejanom Jurčićem, koji je uz pomoć dobrovoljnih vatrogasaca, policije i djelatnika gradske uprave koordinirao i provodio mjere. To nisu bile lake odluke i prilagođavali smo se sustavu koji je puno veći od nas. Bilo je odluka kojima smo sigurno zadirali u nečiju komociju i slobode, ali mora biti jasna namjera, a to je zaštita i sigurnost što većeg broja građana. Ono na što sad moramo staviti fokus su radna mjesta i oporavak ekonomije. Mnogi su ostali bez posla ili sa znatno nižim primanjima i grad Kastav je među prvima izašao s nizom mjera pomoći koje dorađujemo i prilagođavamo situaciji. Grad Kastav može se pohvaliti da je u top 10 hrvatskih gradova po broju novih stanovnika. Odvajaju 20% proračuna za predškolski odgoj, a u pripremi je izgradnja nove škole i vrtića u Rešetarima, gdje se počinje graditi i novi trgovački centar Plodina. Grade se i novi poslovni prostori koji će pružiti i nova radna mjesta. Cilj im je stvarati grad ugodan za život, istaknuje gradonačelnik Mostarac, o čemu je bilo riječi u prikazanom filmu. Znate li da je Kastav prvi hrvatski grad koji je razvio strategiju pametnog grada? Uz potporu Europske unije, ulice su dobile novu javnu rasvjetu što je donijelo uštede veće od 70%. A tu su još i pametne kante za otpad i autobusne čekaonice. Stiže Kastep, mobilna aplikacija s najvažnijim gradskim informacijama, a digitalizirano je i poslovanje gradske uprave. Iz godine u godinu, Kastav je jedan od najtransparentnijih hrvatskih gradova prema rezultatima Instituta za javne financije. Kastav je i grad sa stavom prema otpadu, te će uskoro sugrađanima omogućiti odvojeno prikupljanje otpada na kućnom pragu. Trenutno za EU financiranje ima prijavljene projekte vrijedne 160 milijuna kuna, a u planu su solarna elektrana na krovu sportske dvorane, izgradnja javne gradske garaže, rotora Jurčići i Štivar i Doma kulture, te uređenje trga Lokvina i ljetne pozornice na Crekvini. Građanima i turistima osiguran je besplatan javni internet, a u izgradnji je i infrastruktura za super brzi internet u svakom domu. Ovdje aktivno radi više od 500 poduzetnika i 200 obrtnika koji čine osovinu gospodarstva i po rastu dobiti uvijek su pri vrhu u Primorsko-goranskoj županiji. Grad im omogućava bolje uvjete za poslovanje kroz bespovratne subvencije i sufinanciranje kamata, a kroz Kastav Smart Start stvara povoljno okruženje za daljnji razvoj poduzetništva. Pametno ulaganje u infrastrukturu i poslovnu zonu, stvaranje uvjeta za sportaše i rekreativce i različite aktivnosti za naše umirovljenike također su razlozi zbog kojih je ovdje lijepo živjeti. Omiljena smo izletnička destinacija, a šume, lozu i lužinu zahvaljujući projektu e-bike sada se može istraživati i električnim biciklima. Poznati smo po Beloj Nedeji kad se slave mlado vino i stari običaj, a grad je posebno živ dok traje pustva Kastve, petogodišnje doba u kojem vladaju maškare. Tu su i Kastavsko kulturno leto i Jerry Ricks Blues Festival, u spomen američkom velikanu bluza koji je ovdje samo svratio, ali se toliko zaljubio da je ostao trajno. Za vrijeme epidemije građani Kastva još jednom su pokazali da se zajedničkim djelovanjem može postići mnogo i zbog svoje odgovornosti zaslužili titulu Kastavac mjeseca. Hvala vam na svemu! Kastav je poseban. Romantičan zbog svoje povijesti, a moderan zbog otvorenosti. Grad srdačnih ljudi i nevjerojatno pozitivne energije. Kastav, mjesto ugodno za život. Na sjednici prisutnima se obratio župan Primorsko-goranske županije Zlatko Komadina. Kastav ima veliku i kulturno-povijesnu baštinu koju daje svojoj županiji, svojoj Republici Hrvatskoj. Ima puno uvjeta za razvoj, puno toga je napravljeno u Kastvu.
jer ovih dana se svjedoci raznih političkih priča o tome da treba ukinuti gradove i općine, neke spajati i tako. Ja mislim da se vi sigurno ne bi složili da se grad Kastav sada spoji s nekim, jer želite upravljati svojim novcem i to je vaše pravo. Donositi odluke na dobrobit vaših građana, kao što ste ih do sada donosili na izvanredan način, jer ja se dobro sjećam Kastva prije 20 godina i Kastva danas. A u ime načelnika i gradonačelnika obratila se Mirela Ahmetović, načelnica općine Omišalj. Grad Kastav već godinama slovi za jedan od najmodernijih i najpropulzivnijih gradova u našoj državi. I to nije čudo. Toliko ulaganja u infrastrukturne, u društvene, u razvojne projekte upravo na tu poziciju ga je i doveo. Na sjednici su dodijeljene nagrade. Za životno djelo uručena je Cvjetani Miletić, za doprinos u očuvanju kulturnog i nacionalnog identiteta čakavskog govornog područja. Objavljivanjem rječnika slovnika kastavskog govora dala je osobit doprinos popularizaciji, vrednovanju i očuvanju kastavskog govora. Kastav je odvavek bil čakavski grad i to će zavavek i ostat. Zato je tu i kastavsko kulturno leto na Čakavštini, zato je Čanson fest, zato je prišlo vreme da Kastav dobije i jedan slovnik. Dela se i gramatika, tako da znate. Verovatno drugo leto ili leto za ten će biti to gotovo. Ne delam ja da ne biste mislili da se hvali, to je moj kolega. I mislim da Kastav Čakavštini dava jednu posebnu vrednost. I kako je kastavski govor zaspraven najstariji dijalekt čakavskega zajika, mislim da zasluži ili je ovako neće. Ova nagrada znači? Joj, ovo je vrhunac svega. Rekla mi moja kolegica, sad više niš ne moraš delati. Ma se je prevarila, ja moram delati. To je nekako jače od nas. Priznanje grada Kastva dodijeljeno je osnovnoj školi Milan Brozović. Doista smo ponosni što smo dobili nagradu, ovo posebno priznanje povodom 250. godišnjice školstva u gradu Kastvu. Drago nam je da smo baštinici tako duge tradicije i ovo doista doživljavamo priznanje za naš kvalitetan rad i zahvalni sam u ime svih svojih kolega na dobivenoj nagradi. Nagradu grada Kastva za 2020. godinu dobio je Eugen Tončinić, trener košarkaškog kluba Kastav, za dugogodišnji rad i postignute uspjehe u sportu. Ja bih se zahvalio gradu Kastvu na ovoj nagradi. Isto tako zahvalio bih se pokojnom Zeki, kojem još u prošlom stoljeću usmjerio u trenere. I s obzirom da ja kad nešto radim aj na duge staze, eto, ova nagrada je dokaz da sam napravio dobru odluku. Isto tako smatram ovaj svoj zanimanje ne poslom nego pozivom, radim ono što volim i izuzetno sam sretan kad uz to je neko i prepoznao i još dobijem i nagradu za to. Koliko košarkaša imate evo danas u Kastvu? Pa varira, ali negdje od 80 do 100 i svakodnevno radimo. Sad uslijed korone više smo na vanjskim terenima, ali nama je dosta lopta, koš i to ide. Božica Zupičić, predsjednica Art udruge Grad kulture, dobila je nagradu za dugogodišnji rad i veliki doprinos u kulturi te promociji grada Kastva. Puno ljudi zaslužno zapravo za to, za tu nagradu, jer su oni svi dio nje, a imala sam njih jako puno. Zahvalila bi se prvo mojim članovima udruge Grad kulture koji su podržali moj naporna sam užasno, moje projekte, moje ideje koje smo mi pretvarali u sve pomalo i realizirali. Koji vam je projekat možda evo najznačajniji, s kojim ste evo najponosniji? Pa evo, mislim ima ih jako puno, ali jedan od projekata bi prihvatila, ovaj je i posebno istaknula, a to je osmišljavanje programa u Mičem Zavrčenom muzeju Peknica i Mikotova Bačvarija.
osvrt na nekadašnje zanate ja sam ih nazvala stare dobre stvari koje nikad ne izumiru. U to sam svrstala naravno i glazbu i izvođače čak. Počasnom građankom grada Kastva proglašena je Suzana Antić, predsjednica aktiva ljubljanskih ravnatelja dječjih vrtića za dugogodišnju suradnju i doprinosu u promicanju ugleda grada Kastva izvan državnih granica. Ponosna sam, ovo je velika čast. Ovo mi je sretno mjesto. Surađujemo sa Kastavskim vrtićem, dobro smo surađivali sa lokalnom vlašću i vjerujem da je ova nagrada titula počasne građanke čast i odgovornost prema ovom gradu. Javno priznanje grada Kastva posmrtno je dodijeljeno Dragoljubu Cvjetkoviću, dugogodišnjem profesoru tjelesnog odgoja u Kastavskoj školi, za rad i osobni doprinos razvoju i popularizaciji školskog sporta. Priznanje je preuzela njegova supruga. On je cijeli život, možemo reći, posvetio se sportu, kako u Klani, u stvari živjeli smo u Klani, jel da i dalje živim ja u Klani, a posvetio se sportu cijeli život, što u Klani, što u Kastvu. Eto, i dobio je za zasluge sportske dostignuća puno generacije i generacije djece je odgojio u sportskom duhu, ajmo reći. Eto, je. Evo, mi smo ponosni na njega. Dodjelom priznanja i druženjem završila je svečana sjednica Vijeća grada Kastva. Vrijeme je poslužilo i nadamo se da će poslužiti i dalje za ostvarivanje najavljenih planova.